Da čekati liječnički pregled bez grijanja nije lako, na svojoj koži već gotovo dva tjedna osjećaju pacijenti iz Zaprešića. Za one u pedijatrijskoj ambulanti pronašlo se zamjensko rješenje, ali ne i za ostale. Lucija Ptičar. U zdravstvenom centru Sjever Zaprešić ovih je dana ledeno. Za pacijente i liječnike grijanja nema. To nije normalno, evo stvarno, zato što djeca dolaze ovdje prehlađena, bolesna i stvarno ne mogu biti na hladnom ovdje. Takva situacija vlada gotovo dva tjedna. Pacijenti na preglede dolaze naoružani toplom odjećom. Tek nakon 10 dana stiglo je rješenje za one najmanje s odjela pedijatrije. Premješteni su u centralni dom zdravlja. Bilo je vrijeme da se to napravi. Žalosno je da se uopće mora dolaziti do ovoga, ali da se treba opet toliko dugo čekati. Ja mislim da bi im zdravstvo trebalo biti na prvom mjestu, a vidimo iz priloženoga kakim je. Je li to vama normalno? Nije. Nije. Iz Zavoda za javno zdravstvo Zagrebačke županije potvrdili su nam da je riječ o većem kvaru, puknuću cijevi, te da se radi na otklanjanju problema. Situacijom liječnici nisu zadovoljni. Sigurno da nije ugodno raditi kad vam je hladno, ali smo pokušali, velim vam, riješiti to električnim grijalicama, ali kak je onda cijela zgrada bila grijana električnim grijalicama, onda ta infrastruktura to nije izdržala, pa je koji put znala izbaciti osigurače, pa smo ostali bez struje. Ali evo, mislim da će se to u ovom tjednu sigurno riješiti. Kad smo došli u ambulantu, grijalica nije bilo. Slučajno ili ne, kad su se kamere upalile, postavljene su u čekaonicu. Iz udruge pacijenata upozoravaju kako je minimum da svaka zdravstvena ustanova ima grijanje. To sigurno nije lijepa situacija, ne prikazuje sve ono što hrvatsko zdravstvo može pružiti i bitno je da se o malim stvarima vodi računa. Ravnatelj doma zdravlja tvrdi da se kvalitetnije rješenje nije moglo realizirati. Ja ne bi radio nekakvu veliku dramu, znate, dogodi se kvar. Danas je vrlo teško naći kvalitetne majstore i jednostavno nešto je zapelo u popravku tog kvara. Bez radnika na terenu teško je povjerovati da će u Zaprešićkom domu zdravlja pacijentima i njihovim liječnicima ubrzo biti toplo.